Ispod najsjevernijeg istarskog grada u unutrašnjosti Istre proizvodi se najpoznatija istarska bira. S proizvodnjom je započela 70. godina prošlog stoljeća, a godišnje se danas proizvede oko 12 milijuna litara. Pa krenimo na put proizvodnje piva. Pivska priča kreće iz varionice, koju u stvari mi zovemo kuhinja. Ovo je naša velika kuhinja. Zašto se zove varionica? Zato što se pivo ne kuha, nego se vari. Osnovne sirovine za dobivanje svakoga piva jesu različite vrste slada, hmelj, kvasac i voda. Vrlo često me ljudi pitaju da li je voda najvažnija za dobivanje piva. Sve od ovih sirovina su podjednako važne, a ja volim reći uz ove sirovine važno je znanje. Upravo tim različitim kombinacijama postižu se i različiti stilovi piva. Istarska pivovara prvenstveno radi svjetlo lager pivo, što znači da koristi nekoliko različitih svjetlih sladova. Koristimo hmelj, koji je u stvari začin koji daje pivu gorčinu. Naravno, kvasac koji nam omogućuje da bismo to pivo isfermentirali i pretvorili ga u stvari u alkoholni proizvod. I na samome kraju, ali nikako manje važna, je voda. Vodu u stvari treba posebno pripremiti. Ja ju zovem bijelo platno majstora pivara, gdje zavisno o stilu piva svaka se voda mora posebno pripremiti. Slad u stvari je ječmeni slad, ali da bismo iz ječma dobili slad, potrebna je još jedna velika tvornica u kojoj ja kažem glumi proljeće, upravo iz jednog razloga da bi taj škrob koji se u sladu nalazi postao nama pivarima dostupan i da bismo mi u stvari sa jednom meljavom, koja otprilike izgleda ovako, mogli upravo taj fermentabilni šećer iskoristiti. A gdje to radimo? Upravo u ovim kotlovima ovdje koji se nalazi. Cijela ova proizvodna priča traje 9 sati. Od prvog kotla u kojem se ukomljava slad, nakon toga se sve to skupa filtrira. Kako ja kažem, prolazimo stepenicama proizvodnje, a to su vrlo važne temperature i vremena koje se postižu, da bismo na kraju u zadnjem kotlu dobili pivsku sladovinu, odnosno, kako ja volim reći, pivski mošt. Drugi korak u proizvodnji je fermentacija. Započinje nakon proizvodnje sladovine, dodajemo hmelj, kuhamo na nekoliko sati na 100 stupnjeva, a naravno nakon toga trebamo sve skupo ohladiti. Zašto? Zato da bismo mogli dodati kvasac. Upravo tom dodatkom kvasca započinje proces fermentacije koji u istarskoj pivari traje između 7 do 10 dana. I naravno koristimo kvasac donjeg vrenja i radimo u stvari lager piva ili piva donjega vrenja. Nakon naše glavne fermentacije slijedi još i sekundarna fermentacija koja traje minimalno 3 tjedna. Posljednji korak prije punjenja je filtracija. Pivo u stvari prolazi kroz određeni sloj diatomejske zemlje kako bi stanice kvasa ostale na njemu, a piva u stvari prešla u posebne tankove gdje čuvamo pivu do samog punjenja. Inače u istarskoj pivovari se proizvodi 12,5 milijuna litara piva i to se pivo napuni u 4 različite punione. Puniona stakla, bačvi, peta i naravno limenki koje uslužno punimo u Hrvatskoj. Do punjenja će proći minimalno 40 dana, tek je tada pivo spremno za pakiranje i odlazak na tržište. Osim favorita istarskog piva, ovdje se pune i brojni brendovi za trgovačke lance. Naša proizvodnja i sve naše punionice certificirane su po svjetskim priznatom International Food standardu. Dakle, to je vrlo važan standard u smislu zaštite naših potrošača. Također, moram naglasiti da suradnja, dakle, sa velikim trgovačkim lancima iziskuje, dakle, posjedovanje navedenog certifikata. Evo, kao što imate priliku vidjeti, trenutačno ide proces punjenja piva u PET ambalažu za jedan od hrvatskih trgovačkih lanaca. Pored punjenja piva u PET ambalažu, punimo pivo u staklenu ambalažu, odnosno staklene boce. Također punimo pivo i u bačve. I naravno, još moram napomenuti da punimo pivo i u limenke. No međutim, punjenje limenke nam se odvija na drugoj lokaciji. U proizvodnji piva od velike je važnosti voda. Prije korištenja mora se obraditi i pripremiti. Ovaj uređaj, što je vrlo bitno naglasiti, znači ne koristi kemijsku pripremu, nego mehaničku.
Znači, radnja se odvija tako da se kroz polupropusne membrane istiskuje voda, te se na tim membranama zadržava sva nečistoća i kamenac. Vodu dobivamo iz izvora Sveti Ivan, znači iz gradskog vodovoda, te mi prije bilo kakvog korištenja obrađujemo i kontroliramo. Znači, naš laboratorij uzima parametre sirove vode, izlazne vode, te samim time, znači, smo sigurni da je voda potpuno ispravna za proizvodnju. Drugi dio procesa je karboniziranje vode, to jest takozvana deaerirana voda koja se koristi u procesu proizvodnje piva, a dobivamo je tako da istiskujemo kisik i dodajemo CO2 kako bi spriječili oksidaciju piva u daljem procesu i samu oksidaciju piva, znači, u boci. Ono što je vrlo bitno, da se ta tehnološka i obrađena voda koristi i u energetici Istarske pivovare. Imamo vlastitu energanu, dva parna kotla, rashladni sustav veliki te rekuperaciju CO2, što znači da sav CO2 koji nastaje vrenjem piva rekuperiramo, ne ispuštamo ga u atmosferu, te samim time smanjujemo, znači, otisak, to jest proizvodnju CO2 i zagađenje atmosfere. Priču završavamo u laboratoriju, najvažnijem dijelu pivovare. Prije početka, tijekom i nakon proizvodnje, svaki se korak odvija pod budnim okom stručnog tima koji kontrolira sve korake u proizvodnji. Ovo je analyzer. Trenutno ćemo na njemu analizirati filtrirano pivo koje ide na tržište. Iz njega možemo ščitati sve kemijske parametre kako bi provjerili da li su u skladu sa propisanim vrijednostima. Ovo je naša mini variona. Uz pomoć nje kontroliramo slad i krupicu u malom obliku prije nego one krenu na kuhanje u pogon. Svakodnevno se provodi kontrola svih sirovina, zatim svih međukoraka u proizvodnji, a osobito se kontrolira svaka šarža gotovog proizvoda. Nakon završetka svih koraka i svih kontrola, pivo je spremno za tržište, a svaki proizvod koji je izašao iz pivovare ostaje u termokomori do isteka roka trajanja kako bi se kontrolirao.